Odnos političkih snaga u gradskom vijeću ušao je u slijepu ulicu. Teško je predvidjeti može li se i na koji način nastaviti sa radom ili će Puljani morati na lokalne izbore. Nesmjenjiva predsjednica vijeća gospođa Dušica Radojčić uvjetuje izbore prethodnim referendumom. Kako do referenduma? Može li uopće uspjeti referendum? Koliko košta? I zašto većina viče da se ne protive referendumu? Više o tome i mogućim scenarijima na sjednici gradskog vijeća, ako se održi 21. travnja, govori Denis Mikolić. Više nema dileme. Građani Pule su taoci odnosa političkih snaga u vijeću. Vijećnici traže ostavku gradonačelnika, pa će i oni, majke mi, dati ostavke. Gradonačelnik traži ostavke vijećnika, pa će i on, majke mi, dati ostavku. Vladajući hoće smjenu predsjednice vijeća, a oporbeni IDS, bez čijih ruku nema smjene, neće njenu smjenu. Predsjednica vijeća će, majke mi, dati ostavku, ali prije hoće referendum o zabrani gradnje hotela u kamenolomu na Valkanama. A ja ću, majke mi, objasniti da svi pucaju iz praznih pušaka, sve sa ciljem da na sljedećim izborima dobiju koji glas više. Nema baš glasnog protivljenja referendumu. Kako to? Kako to? Tri su nepobitne činjenice koje treba znati o referendumu. Znaju ih i vijećnici i zato prodaju demagogiju. Prva, postoji savjetodavni i obvezujući referendum i na različite načine se smatraju uspjelima. Drugo, referendum može predložiti gradonačelnik ili 8 vijećnika ili 20% birača u Puli, dakle oko 9500 Puljana. Treće, neovisno o vrsti referenduma, trošak u Puli iznosi oko 1.500.000 kuna. Odmah da odmahnem onima koji govore da nije bitna cijena, jer to je demokracija. To je demokracija koja u ovom slučaju nije ostvariva i služi samo kao smokvin list nekima. Idemo redom. Obavezujući referendum obavezuje gradsko vijeće da postupi onako kako je većina građana na referendumu odlučila. Da, ali samo ako je na referendum izašlo više od 50% birača. Neostvarivo. Na prošle lokalne izbore u Puli je izašlo 38% birača. Zato se vijećnici ne protive referendumu, jer znaju da neće uspjeti. Ne briga ih što će potrošiti 1.500.000 kuna našega novca za ništa. Ali su, evo, demokratični i nitko nije kriv za dizanje ruke u prazno. Savjetodavni referendum je podvala. Saziva se na isti način, košta jednako, ali fora je u tome da je on uspio čak i ako je na referendum izašlo 3 čovjeka od kojih su dvojica bila za. Super. Organizator može mahati da je većina za, ali to ne obavezuje gradsko vijeće. Čemu onda savjetodavni? Iz istog razloga. Evo, mi smo demokratični, bacamo 1.500.000, ali u prazno. Rekli smo kako se predlaže odluka da se ide na referendum. Gradonačelnik neće dok ne vidi pitanje. Dušica inzistira da se o tome glasa u vijeću. Treba joj 8 vijećnika da predlože, a većina od ukupnog broja, dakle 12 vijećnika, za odluku o referendumu. Možda ih nema. A zašto onda ne ide na najdemokratičniji način? Tvrdi da je većina Puljana protiv hotela. Lijepo, neka skupi 9500 potpisa i evo referenduma bez glasanja u vijeću. Je. A što ako nema ni 9500 potpisa da se referendum održi? Onda sigurno nema ni 25.000 birača na referendumu. Zato ne ide ona na skupljanje potpisa. I sad dolazimo do ključnog pitanja. Zašto sjednica 21. travnja, a ne kao što je bilo planirano 14. travnja? U najboljoj varijanti može biti prisutno 20 vijećnika, jer Belas iz SDP-a i Mohorovička sa Zoričićeve liste ne mogu doći. Za donošenje važećih odluka dovoljno je dakle 11 ruku. Možda nisu svi u IDS-u jednake naklonjenosti predsjednici vijeća. Jedan sigurno nije, pa je 7 IDS-ovih i 4 od Možemo dovoljno za dopunu dnevnog reda i daljnje odlučivanje. Možda idemo na savjetodavni referendum.
Drugi prijete da ako bude sjednice 21. neće doći na sjednicu. Zaključak, građani, ne brinite. Ni izbora, ni referenduma neće biti još. Dok ima 12 vijećnika na sjednici, sjednice se smatraju održane. Pa makar samo usvojili zapisnik sa prošle sjednice i vijećnička pitanja. I tako do proračuna. A onda će već netko pronaći opravdanje da se u interesu građana usvaja proračun i agonija ide dalje.